Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Tri dana nakon što su vatrogasci gasili požar privatne pilane u Trnjanima, rano jutros na istom mjestu izbio je novi požar. Na terenu su od jutros pripadnici javne vatrogasne postrojbe grada Slavonskog Broda te članovi dobrovoljnih vatrogasnih društava iz susjednih općina. Mještani koji žive u okolici pilane jutros su u šoku jer je mjesto požara odmah do obiteljskih kuća i gospodarskih objekata. Osim privatne pilane koja je od jutros u potpunosti uništena, za sada nema prijavljenih šteta na drugim objektima. Ja sam u strahu. Dve noći nisam spao, evo bila je hitna. Bio sam jutro spao, susjedi su me dizali. Ne mogu izdržati. Nikad nisam ovakve izjave dao. I ne znam kako će ovo sve završiti. Po moje zdravlje i po zdravlje susjeda, evo drugi susjed je ugrožen trenutno više nego ja, ali vreba opasnost još uvijek i meni. Kako nadate se da će se požar? Nadam se da će se sve dobro riješiti i barem mi da ljudske živote, da nema nikoga nastradali. A da nam nije bilo vatrogasaca, gotovi smo. Bili ne samo mi, nego pola sela. S osvojenih 50,91% glasova, Hrvatska demokratska zajednica apsolutni je pobjednik prijevremenih lokalnih izbora za općinsko vijeće općine Davor, održanih jučer, objavilo je Državno izborno povjerenstvo. Na izbore je izašlo nešto više od 58% mještana općine s pravom glasa, više za 10% nego na redovnim izborima 2017. Lista grupe birača nositeljice Lidije Brlić osvojila je 26,6%, a koalicija HSS-SDP 22,46% glasova. U novom općinskom vijeću HDZ će imati 7 mandata, po 3 lista Lidije Brlić i koalicija HSS-SDP. Rezultate izbora komentirao je aktualni načelnik Đuro Anđelković, kazavši kako do njih nije ni trebalo doći. Nije nam to trebalo, em su veliki troškovi za općinu, em se stalo, em se vrlo, po svim medijima se vrlo ružno govorilo, znači i o općini Davor, o političkoj nestabilnosti i o stvarima koje nisu dobre za same mještane Davora i Orubice, ali evo, došlo je do njih, odradili smo ih, dobili smo izbore, a od sutra moramo zasukati rukave i krećemo da stignemo sve ono što je stalo ova 3 mjeseca. U Hrvatskoj demokratskoj zajednici zadovoljni su rezultatima izbora općini Davor koji, kako ističu, nisu ni bili potrebni, a najavljuju nastavak započetih razvojnih projekata s novim sazivom općinskog vijeća u kojemu će HDZ imati većinskih 7 vijećnika. Konstruktivna će im oporba biti, poručuju vijećnici liste nositeljice Lidije Brlić. Dakle, HDZ je danas evo pobjedio, dakle i 7-6 je pobjeda i ja najprije evo zahvaljujem svim svojim Davorcima, svim svojim Orubičanima na podršci koju su nam dali, na podršci u kojoj ja uopće nisam dovodio u pitanje. Sigurno je to bila i najjača lista koja može donijeti prosperitet ovome mjestu. Žao mi je što, evo, što su se uopće dogodili ovi izvanredni izbori u Davoru i što je nekako pomutnje nastalo u redovima dijela HDZ-a. Nadamo se da će svi ovi projekti koji su obećavani u iduće 2 godine svi ostvariti. To bi bilo otprilike sve. Mi smo jako zadovoljni sa našim postignutim rezultatom. Hvala svima. U jednoj od najvažnijih utakmica u sezoni malonogometaši Broda 035 nisu na domaćem parketu uspjeli pobijediti posljednje plasirano Jesenje iz Gornjeg Jesenja pokraj Krapine. Naime, Brođani su u 18. kolu prve lige odigrali 2-2, te su s tim bodom samo produžili svoju nadu za ostankom u ligi. Uza sve to, sastav trenera Ćorluke dobio je 2 crvena kartona, pa je samim time Jesenje u utakmici 2 puta imalo 2 minute igrača više. Brođan je u vodstvu u 7. minuti doveo Almedin Bundavica da bi do poluvremena Jesenje golovima Cvilka i Majića napravilo preokret za 2-1. Taj rezultat bio je na semaforu sve do 6 sekundi prije kraja utakmice kada je kapetan Broda 035 Mario Petrović pogodio za 2-2 i produženje nade u mogući ostanak u ligi.
Vjerovatno to dobijamo, sigurno dobijamo, onda su to najteže utakmice. Znači, zaostajemo 5 bodova za Alumnus i normalno da je tu prisutan jedan grč, vidjeli ste šanse, mi fulamo 5 zicera, vodimo 1-0, imamo rezultat i onda nekom svojom malom gluposti dobijemo gol, kasnije isključenje igrača, ljudi okrenu, vrati se utakmicu. Ja kažem Bogu hvala. Bogu hvala na ovome sad izjednačenju da smo ostavili da oni nama nisu prišli, da mi još imamo tu nadu da se vratimo, da ostanemo u ligi. Do kraja dana očekujemo nas pretežno oblačno vrijeme, povremeno s kišom. Zapuhaće umjeren do jak sjeveroistočnjak. Najviša dnevna temperatura do 11 Celzijevih stupnjeva. Pratili ste vijesti, hvala vam za pozornost i lijep pozdrav.